Poštovana obitelj Peran, poštovane dame i gospodo, kada sam prije par dana dobio obavijest da je preminuo naš Ilija, znao sam nekako da je red da se obratim u ime generalnog konzulata, ali i kao osoba koja ga je poznavala sa par riječi. Ja ga poznajem nekakvih 16 godina, vi ste ga poznavali puno duže, od 70-ih kad ste dolazili u Njemačku, do evo njegovog posljednjeg ispraćaja. Ja ću ga pokušati opisati u par rečenica, onda ću pročitati pismo koje smo napisali obitelji. Naša suradnja bila je uvijek operativna. Ilija je bio čovjek širok, kojega su krasili ljudskost i srčanost. Naši razgovori tekli su otprilike ovako, nazvao bi telefonom, rekao: Sabliću, imam tu neke naše u Mannheimu, dobri su ljudi, trebalo bi pomoći. Ono dobri su ljudi, bilo je dovoljno da mi u konzulatu učinimo sve što možemo. S druge strane, kada smo mi nešto trebali, bio je dovoljan telefonski poziv: Ilija, imamo nekakav problem u Mannheimu ili bilo već gdje, i nije trebalo dva puta nazvati. Mislim da ga se tako sjećamo svi. Njegov rad krasili su širina i ljudskost, nije gledao na vjeru, boju kože i naciju. To govori koliko je velik čovjek bio naš Ilija. Poštovana obitelji Peran, generalni konzulat Republike Hrvatske u Stuttgartu i brojni Hrvati u Baden-Württembergu i Njemačkoj s tugom su zaprimili vijest da nas je napustio naš dragi Ilija. Ilija je bio ugledni član Hrvatske zajednice te pokretač i motor rada brojnih hrvatskih udruga koje djeluju i koje su obilježile život Hrvata ne samo u Baden-Württembergu, nego i puno šire. Kao dugogodišnji socijalni radnik u Mannheimu zadužio je brojne generacije Hrvata. Od onih koji su u Njemačku dolazili 70. godina do onih koji su dolazili za vrijeme i nakon Domovinskog rata. Bez obzira na vjeru i nacionalnost, pomogao je svima koji su svoju budućnost tražili u Njemačkoj. Ilija je prednjačio u borbi za međunarodno priznanje Republike Hrvatske i prikupljanje humanitarne pomoći za ratom pogođena područja u Hrvatskoj. Ilijin odlazak veliki je gubitak ne samo za obitelj, rodbinu, prijatelje i one koji su ga poznavali, nego i za cijelu hrvatsku zajednicu u Baden-Württembergu i Njemačkoj. Ovim putem s molitvama Gospodinu da mu podari pokoj vječni, u ime generalnog konzulata Republike Hrvatske u Stuttgartu upućujem izraze duboke sućuti.